I lijep pozdrav svima. Evo, imam jednu stvar za koju znam da mnogi ne znaju, pogotovo u Hrvatskoj, iako eto, izgleda u cijelom svijetu znaju. Stvar nije baš nijako nova. Izgleda da je Hrvatska u nečemu najbolja na svijetu. Možda nije najbolja, ali je broj jedan. Znači, Hrvati su broj jedan na svijetu u nečemu. Bilo bi jako interesantno znati da li znate o čemu se radi, ali eto, ne mogu znati, pa ću vam ipak samo ispričati. Ima naravno tko meni neće vjerovati, misli će da sam to ja izmislila ili da je neka moja procjena, pa evo, nije. Dakle, Hrvati su druga najgluplja nacija na svijetu, a evo gdje su Srbi. Međutim, ima jedna informacija gdje su prvi. Valjda su napredovali nakon ovog. I naravno napredovali jer je ovo informacija iz 2017. A evo iz 2019. Znači, ko su najgluplji ljudi na svijetu 2019. Znači, na thetop10s.com stranici ljudi su zaključili iz cijeloga svijeta, jeli mogu glasati, i zaključili su da je Hrvatska puna najglupljih ljudi. Su ljudi glupi u Hrvatskoj. Number one. Eto, makar u nečemu da su Hrvati broj jedan. Htjeli bi biti u mnogo čemu, ali eto, u nečemu uspijevaju i to vrlo, vrlo dobro. A zašto Hrvati zavrijeđuju biti number one? A zato što eto već 30 ili više godina biraju uvijek jednu te istu stranku s kojom su nezadovoljni uglavnom, koja, znači, ljudi iz te stranke na vlasti svu bogatstvo, novce, imovinu koju ta zemlja ima, jeli, koriste u svoje privatne svrhe, bogate se na račun svih ovih drugih ovaca koji ih uporno biraju. To bi bio prvi razlog. Drugi razlog je zato što još uvijek se tamo prepucavaju i traže četnike, onda ove partizane. Još uvijek su prisutni, ono, to su glavne teme, ko su četnici, ko su partizani, pa tako te neke teme, a nema napretka, znači nema ono nekakve proizvodnje, od čega će ti ljudi, potomci partizana i četnika, živjeti, što će jesti, to nije bitno, toga nema, bitno je ko se gdje rodio, ko je Hrvat, ko je Srbin, ko šta, ko ima jeli, preko veze nešto, ko nema. Tako neke glupe, površne stvari, vrlo karakteristične za eto glup narod. Toliko o tome. Pretpostavljam da se mnogi od vas neće složiti sa ovom anketom. Eto, možete se iskaliti na meni, ako nemam ništa s time, to je samo informacija s interneta. Nažalost, točna. Toliko o tome. Lijep pozdrav. Do sljedećeg video klipa. Bye bye!